Izmjene se konkretno odnose na kazneni zakon Bosne i Hercegovine član 156, gdje su riječi ko upotrebom fizičke sile ili prijetnjom upotrebe fizičke sile zamijenjene riječima ko upotrebom sile ili prijetnjom upotrebe sile ili na neki drugi protupravan način. Suština ove izmjene je to da je sada ne samo sila dovoljna za reakciju tužilaštva Bosne i Hercegovine, već i drugi protupravni način. Struka pojašnjava da je dobro što je visoki predstavnik reagovao na ovaj način, ali zamjerka je da je to mogao konkretnije navesti radnje kojima se krši ustavni poredak. Ovdje je upotrebljen opći pojam, pa onda treba pronalaziti konkretan sadržaj. To je uvijek teško kad se primjenjuje neki krivični propis i to omogućuje arbitraran pristup. Iako je moglo konkretnije, i dalje tužiocima je ostavljena mogućnost da odmah sankcionišu one koji izvrše udar na ustavni poredak Bosne i Hercegovine bez prijave, što znači da već sada mogu otvoriti predmet za Narodnu skupštinu Republike Srpske koja je već usvojila sporni zakon. Tužiteljstvo je dužno i ovlašteno organizirati progon i kad nema prijave. Što znači da mogu odmah djelovati? Oni mogu sami istraživati i onda nalagati policijskim agencijama da im u tome pomognu sa svojim stručnim djelovanjem. A prema izmjenama krivičnog zakona Bosne i Hercegovine, osoba koja počini kazneno djelo bit će kažnjena zatvorom od 6 mjeseci do 5 godina. Za ovo kazneno djelo izreći će se sigurnosna mjera zabrane obavljanja dužnosti i prestanak zaposlenja, oduzimanje odlikovanja, zabranu obavljanja službene dužnosti u zakonodavnom, izvršnom, pravosudnom, upravnom ili bilo kojem organu. Na pitanje kako će tužilaštvo Bosne i Hercegovine reagovati po pitanju napada na ustavni poredak u Bosni i Hercegovini i neprimjenjivanje odluka visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini iz tužilaštva BiH odgovor. Izmjene zakona koje je donio visoki predstavnik su precizirale određene radnje i postupanja koja se smatraju kaznenim djelima, te će olakšati tužiteljima donošenje tužiteljskih odluka. Na hitnu reakciju pozvalo je nekoliko organizacija, traže od OHR-a da hitno donese odluku kojom se zabranjuje političko djelovanje predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika. Pozivaju tužilaštvo i sud Bosne i Hercegovine da hitno reaguju. Tužilaštvo i sud moraju da rade po zakonu, onako kako je zakon kaže. Tako da mi vjerujemo još uvijek u pravnu državu i u stvari da će i tužioci i sudije postupiti onako kako je određeno zakonom. Jasno je da je sada sve u rukama tužilaštva Bosne i Hercegovine koji može odah reagovati i sankcionisati one koji su učestvovali u rušenju ustavnog poretka. Visoki predstavnik nije ostavio prostora kao što je to bilo sa ranim izmjenama da izostane sankcija. Time izgovora više nema.